dolasku, prije svega na ovoj predivnoj energiji, prekrasnom ambijentu. Ja ću u ovom obraćanju kombinirati malo osobna promišljanja, izravno ovako neposredno, a malo ću se držati napisanih redaka, ali u svakom slučaju, poštovane Hrvatice i Hrvati, dragi naši članovi, simpatizeri Domovinskog pokreta, stojim pred svima vama, slično kako je glavni tajnik rekao, ispunjen ponosom. Jer kako ne biti ponosan u ovako prepunoj dvorani ljudi koji su odlučili ustati i ostati. Ostati i boriti se. Jer nekada u kritičnim trenucima, u teškim vremenima, najveće postignuće, najveće moguće napredovanje, a taj trenutak danas živi Hrvatska, znači ostati na svom mjestu i ostati svoj. Evo ovakav uvod, vrlo je jednostavno. Mi nemamo puno vrijeme osim ovoga, nemamo drugu državu osim Hrvatske. I osim nas, tko će to učiniti? Osim nas, kada će to učiniti? Mi znamo da je vrijeme naše, da je vrijeme sada i da je vrijeme ovdje. Stoga, mogli bi pričati jako puno o svojoj prošlosti, o bitkama koje su iza našeg naroda, o konačnom dostavljanju snu generacija prije nas. Međutim, posljednjih 30 godina nas uči ako išta drugo, da bitka ne prestaje i da žrtva nestaje. Žrtvu je potrebno doprinositi na oltar domovini svakog dana. Oko nas se događaju gotove politike. Stiskali su nas ovih dana sa upitnicima s kim ćete, kako ćete, jeste li smadili, jer vas je malo. Pitali su sve, nisu pitali ono najvažnije. Nisu pitali kuda ide Hrvatska, što je Hrvatska, kako treba izgledati Hrvatska. To dok pričam, mislim da nisu pitali na žrtve čijim krvnicima nismo se sudili. Nisu pitali za mladost koja je napustila našu domovinu. Nisu pitali za recepturu i programe kako ćemo raditi tu mladost.